Problema kao što je to svake godine, ja sam bio osobno sudionik onih zadnjih etapa i stvarno se divim odličnoj organizaciji prije svega i pomoći naše policije koja je i ostalih svih volontera na ovakvom prekrasnom eventu. Hvala. S obzirom da je ovo sedmo izdanje, određena iskustva i to sad već i dosta velika imamo, međutim moram reći na glas da je ovo, s obzirom da dolaze profesionalni biciklisti, odnosno da nije rekreativna trka, dosta zahtjevna što se tiče i organizacije, ali i osiguranja. Međutim, ovih dosadašnjih šest je proteklo onako kako treba, pa se nadam da će i ova što stiže. Hrvatski sport naravno nisu samo uspjesi naših sportaša vrhunskih, nije samo vaterpolo prvaci Europe pred nama koji ostvaruju vrhunske rezultate. Ja bih rekao da je hrvatski sport i organizacija ovakvih velikih manifestacija koje pridonose promociji i ugledu Republike Hrvatske. I kažem, možemo biti svi zadovoljni i sretni što se ovakav događaj odvija ovdje. Čestitke još jednom gospodinu Miholjeviću i njegovom timu na vrhunskoj organizaciji, na tome što nam dovode u Hrvatsku šest World Teams momčadi i pobjednika Tour de France, ne znam se sad ekskluzivu probio ili nisam. Budimo svi zajedno sretni, ponosni i napravimo još mali korak da to još imamo na veću razinu. Hvala. Što će grad Zagreb otići u cijeli svijet, posebno ako se sjetite slika iz zraka, znači vrhunsko sportske i turističke slike će otići u cijeli svijet, što ćemo biti posebno zadovoljni. Iznimna čast da se možemo pohvaliti činjenicom da ćemo na startu ovogodišnje utrke imati tri pobjednika Tour de France iz posljednjih pet izdanja. Znači samo Slovenac Tadej Pogačar neće biti ovdje. Ovogodišnji pobjednik Danac Jonas Vingegaard. Činjenica da CRO Race je prva utrka na kojoj će nastupiti nakon pobjede na Tour de France. Igan Gomez Bernal, nadamo se da će odgoditi operaciju koju je najavio, koju je trebao imati nakon CRO Race-a i zaista se pojaviti na startnoj listi na kojoj je prijavljen. I Geraint Thomas, znači Velšanin, Britanac, pobjednik Tour de France iz 2019. godine. To je izuzetan kompliment, priznanje sportskoj razini koju ova utrka nosi, ali na određeni način i velika odgovornost na svima nama da utrku organiziramo na najvišoj razini, odnosno da zadržimo razinu koju smo uspjeli uspostaviti. Niti su nam gradovi metropole na razini svjetskih, ali svi mi razmišljamo globalno. Prepoznali smo biciklizam kao jedan alat komunikacije, kako bi naše destinacije, našu državu stavili na globalnu mapu, ne samo kao cikloturističke destinacije, nego kao jedne države koja je civilizacijski, kulturološki, na razini najrazvijenijih europskih država koje to rade već desetaka godina. To je bilo sve, uvijek sam predug. Hvala svima još jedan put na povjerenju i budite sigurni da ćemo napraviti. Utrka se u biti sastoji od šest etapa, kao što ste vjerojatno mogli i vidjeti, znači od 27.9. do 2.10. Ukupna dužina utrke je 1065 km sa 9000 ukupnih visina, znači 9000 metara ukupne visinske razlike. Centar Rijeke, dižemo se prema Viškovu, nakon toga imamo prolazni cilj u Opatiji, prolazimo kroz dva uspona na učku, odnosno na poklon. Vidjeti i kaj nije isključivo, ali pretpostavljamo da će se borba za samu utrku, za pobjednika same utrke. Pored vas mogli ste imate priliku vidjeti i same majice koje u biti označavaju, ajmo reći, redoslijedom od najmanje važnosti prema najvećoj. Znači bijela majica. Već krenemo utrke. Ajmo, odemo sreći se. Ko će prvi? I uglavnom svaki dečkić ili curica se pretvara u jednog avatara. Vozi se na utrci od 893 metra